riječ koja je Luku jutros uplovio Norwegian Jam. Riječ je o trećem ovogodišnjem kruzeru s gotovo 2500 putnika i više od 1000 članova posade. Well, we have visited the castle. It's nearby, no? It's not exactly Rijeka, yeah? And then after the castle we came to Rijeka. And it's very nice because the buildings are beautiful, the people are, everybody's nice. We're originally from Croatia, but we're visiting family here in Rijeka. Oh, we've been here many times, so we're familiar with. Gosti s kruzera uživali su u razgledavanju riječkih znamenitosti, kupovini te gastronomiji. The coast is beautiful, the people are very nice, and we're only here for half a day. It's awesome, beautiful. Our first time to Croatia, so we're having an awesome time. A taj super provod nikada nije bio sigurniji, barem s obzirom na broj policajaca koji su u gradu zbog utakmice finala kupa. I've seen a couple, not too many. It's not unusual. I think I've seen them in different places I've traveled, so I don't know if there's any special event here that's happening that might. Yeah, there's a bunch down at the other end down there. What was that about? Football game. Football game. Tonight? Okay. Bilo iz Amerike malo znače i Hajduk i Šibenik, no posjet Rijeci će, kako kaže, pamtiti cijeli život. Kruzing za Rijeku je zapravo vrlo značajan s obzirom da je čak u prošloj godini više od 40.000 gostiju upravo došlo i kruzerom u Rijeku. A nas iz turističke zajednice grada Rijeke najviše veseli činjenica da gosti koji dolaze sa brodovima za kružna putovanja ipak se najviše odlučuju za ostanak u destinaciji. Mogli su između ostalog posjetiti i riječki tunel koji je danas otvorio svoja vrata. Koji je zaista jedna od naših najboljih atrakcija u gradu. Turisti ga vrlo rado i u velikom broju posjeću, pogotovo u ovim ljetnim mjesecima, s obzirom da je u tunelu temperatura idealnih 15 stupnjeva, tako da za ove ljetne dane idealno mjesto ne samo za prošetat, nego za malo i rashladit se. U Rijeci je prošla godina bila turistički rekordna, čini se kako će ova biti još bolja. Što govori sama činjenica je da je Rijeka u prvih 4 mjeseca, znači od siječnja do travnja, smjestila se u top 10 destinacija u cijeloj Hrvatskoj po turističkom prometu. U lipnju turisti s kruzera neće povećati turistički promet u gradu, s obzirom da prvi sljedeći kruzer u Rijeku uplovljava početkom srpnja.